odgleda u osnovnim i srednjim školama? Ja mislim da je potreban zdravstveni odgoj, da unutar zdravstvenog odgoja nam potreban jedan tip koji zove skraćeno spolni odgoj edukacijom. Ne mislim da je ta tema istinski podijela Hrvatsku, ono što je podijela izazvale interes medije i dakle, ne mislim da je neko ko se bavi tonom bi trebalo malo popraviti nešto na mikseru, ali dobro. Dakle, ne mislim da je ta tema toliko podijelila Hrvatsku. Mislim da postoje neki koji su protiv i oni su dovoljno glasni da je zovu interes medija i tako dalje. I onda se iz toga to se sve pretvorimo politički potom koji nema, po mom mišljenju, nikakve veze sa supstancom onoga što želimo. Ukratko, zašto mislim da je zdravstveni odgoj sa tim dijelom vezano seksualnost potrebno? Naprosto zato jer i djeci, dakle, govorimo o osnovnoj školi, u dijelu osnovne škole, mladim ljudima su potrebne informacije, još više od toga potrebne su neke vještine koje su potrebne za zdrav i uspješan život. Neke od tih vještina stječu u domu, neke od tih vještina ne stječu u obitelji. I tu je uloga škole, kako odgojna, tako edukacijska, nužna. Sama činjenica da tvrdimo da ipak spolni odgoj treba ugraditi u jedan širi odgojni kontekst, a u ovom našem slučaju to je kontekst kurikuluma zdravstvenog odgoja. Komunicira da se radi o jednom delikatnoj aspektu odgoja. Taj delikatni aspekt odgoja proizlazi iz delikatnosti sadržaja i pristupa koji se tiču odgojne aktivnosti, a to je ljudska spolnost i na nju utemeljena ili u nju ugrađena ljudska seksualnost. To je prva činjenica. Dakle, moramo postati svjesni da pristupamo nečemu što nije, čak i ako se danas hoće takvim predstaviti, tržišna roba. Ako ćemo ljudsku spolnost i ljudsku seksualnost svesti na tržišnu robu, recite mi, ja idem kući. To je nešto silno važno i sama činjenica povratno govori o tome kako ćemo osmisliti jedan kurikulum spolnog odgoja. Ako je jedan kurikulum zdravstvenog odgoja u kojeg su ugrađeni elementi ili jedan modul, dotično četvrti, jer je tako modularno oblikovan ovaj kurikulum zdravstvenog odgoja, ako izaziva to što izaziva, onda se ne bih bojao sudjelovati u takvom jednom timu koji bi radio na jednom kurikulumu spolnog odgoja. Jer spolnosti treba pristupiti bez straha, rasterećeno. To je poželjno. Ali činjenica komunicira povratno, to je nešto zajedno. I drugo, ako je već sadržaj spolnog odgoja ugrađen u jedan širi kurikulum, a to je kurikulum zdravstvenog odgoja, onda je poželjan i koristan. Sad bi trebalo više minuta za obrazložiti zašto je on danas poželjan. Poželjan, radije ću reći nužan i koristan. Dvije stvari. Prva stvar, a to sam naučio od stručnjaka Aleksandrovih, Sašinih znanstvenih habitusa, sociologa, da živimo u društvu u kojem prevladavaju i tako ih u konačnici u izvedenoj literaturi, dakle ona koja filozofira o društvenim fenomenima, živimo u društvu u kojem vladaju dva poroka, konzumerizam i konformizam. I povratno utječu onda na doživljaj našeg tijela, naše seksualnosti, naše intime, na način da zapravo i uopće ne primjećujemo da zajedno s njima dolaze još dva poroka. A to je porok bestidnosti, obscenosti, jedan,
I drugi je porok panerotizma. Vi ne možete ni automobil kupiti ako vas oni putem reklame seksualno ne uzbuđuju zajedno sa obnaženim ženskim tijelom žene obraz. U redu, mislim da vaših 3 minute. I to je to. Mislim da od toga treba, imajući na umu dobrobit mladih i djece, poći. Gospodine Filipović, na tragu ovoga što je rekao dekan Matulić, što biste mi rekli? Pa ja bih rekao, ne na tragu samo ono što je rekao dr. Matulić, nego na tragu ono što je Agencija za odgoj i obrazovanje i Ministarstvo znanosti, obrazovanja i sporta započelo u veljači prošle godine i na neki način kulminiralo najavom krajem kolovoza, odnosno objavom kurikuluma dodatnih sadržaja zdravstvenog odgoja u okviru sata razrednika u rujnu mjesecu ove godine. Ja ću se referirati na vaše pitanje je li zdravstveni odgoj potreban, ja osobno mislim naravno da da. I da daje iz aspekta i kao roditelj i kao bivši učitelj, ali naravno da danas je otačno kao čelnik jedne ustanove koja između ostalog skrbi o kurikulumima svih obrazovnih sadržaja, pa tako i zdravstvenog odgoja. Samo možda zbog slušatelja da pojasnim, što se tiče zdravstvenog odgoja, on nije samo u ovom dijelu koji se odnosi i na spolni odgoj, spolno-rodna ravnopravnost, odnosno spolno-odgojno ponašanje. On nije samo u okviru 12 sati u okviru sata razrednika, nego je i spolni odgoj implementiran u nastavu biologije, dijelom u nastavu psihologije, a u širem kontekstu zdravstveni odgoj implementiran je u nastavu prirode i društva od 1. do 4. razreda, prirode u 5. i 6. odnosno biologije od 7. pa dalje kroz srednju školu, isto tako tjelesne zdravstvene kulture i psihologije. Naprosto zbog činjenica, zato što se vrlo često krivo gleda i krivo tumači, dakle, zdravstveni odgoj, pa se misli samo i ovaj dio koji se odnosi na spolne, da je to samo u okviru sata razrednika. Međutim, ja ću navesti čitav niz pokazatelja i činjenica koje govore da je zdravstveni odgoj nužan. Naravno, ne samo zato što je postojeća obrazovna administracija u okviru svojih aktivnosti u prošloj godini imala jednu od prvih, a to je izrada kurikuluma zdravstvenog odgoja, nego zato što su to činile obrazovne administracije u posljednjih 8 godina. Naime, 2004. godine, a onda u sljedećih 8 godina bilo je pokušaj uvođenja zdravstvenog odgoja u hrvatski odgojni sustav iz razloga što je uočeno da postoji čitav niz zabrinjavajućih pojava kod mladih koje nužno govore da treba djeci ponuditi i dodatnu edukaciju, vještine kako bi mogli donositi odgovorne odluke sukladno svome psihofizičkom zdravlju, odnosno sposobnostima i svome odrastanju. Međutim, nije to samo posebnost Hrvatske i niko se nije sjetio naravno samo u Hrvatskoj da to treba, to su Francuzi shvatili već 1970. Irci 1980. Poljaci 2011. U međuvremenu se to dogodilo i u Njemačkoj, u Austriji, Nizozemskoj i čitavom nizu zemalja Europske unije. I ne govorim to zato što mislim da treba kopirati zemlje Europske unije, jer ne mislim da sve treba u životu kopirati, pa makar dolazilo iz Europske unije. Nego naprosto zbog opet niza drugih pokazatelja u širem kontekstu zdravstvenog odgoja, naime činjenice su da nam djeca počnu prerano pušiti, konzumirati alkohol i dobro, ja ću sad navesti činjenice oko kojih se na svu sreću u Hrvatskoj nitko ne spori. Isto tako činjenica je da je pitanje ovisnosti, odnosno pitanje nasilničkog ponašanja kako međuvršnjačkog, tako i svakog drugog. Ja naprosto da bi dao nekakav uvod i za raspravu zbog svih onih koji možda ne znaju sve ove detalje, završit ću sa sljedećim. Dakle, isto tako činjenica je da svake godine imamo oko 2000 maloljetničkih trudnoća, da svaka 5. djevojka boluje od klamidije, studentske dobi i sl. Dakle, naprosto zdravstveni odgoj je potreban zbog zdravlja naše djece. I Udruga Grozdi pokazala vrlo jasno da se zalaže za zdravstveni odgoj i za spolni odgoj, te i toga što smo se prijavili 2006. godine na natječaj koje je tadašnje ministarstvo raspisalo, na koji se imali se priliku prijaviti tijela, dakle, različita tijela koja funkcioniraju vezano za odgoj, kao i nevladine udruge. Tom prilikom bila su 23 programa ponuđena i program Drugi Grozd, u kojem je sudjelovalo 20 najeminentnijih izradnih njegovih stručnjaka u Hrvatskoj, je prihvaćen kao najbolji. Dakle,
mislim da smo time, kao jedna nevladina građanska udruga, pokazali koliko mislimo da je važan zdravstveni odgoj, i spolni odgoj. Taj program je nakon toga ušao u eksperimentalnu fazu, uveden je zajedno sa programom Foruma za slobodu odgoja u škole, većinom u osnovnoj školi i u srednjoj škole, da bi se pokazalo da je jedan veliki postak roditelja, gotovo 90%, koji su imali tada mogućnost izbora, odabirao Brozdov program. Taj program nije nakon eksperimentalne faze koja je trajala jako kratko, samo 2,5 mjeseca, uveden u škole, toga što je ministar Primorac, tadašnji ministar, podlegao političkim pritiscima. Udruga CESI, to je jedna od udruga koje su sada autori priručnika koji se nalaze na ovom spornom popisu literature, je tužila Republiku Hrvatsku zbog uvođenja Brozdovog programa kao neprikladnog. Nakon 2 godine taj spor je razriješen i Odbor za socijalna prava Vijeća Europe je odgovorio na tu tužbu, odbacio i sve optužbe na račun Republike Hrvatske i Grozde. Ovaj kratki uvod sam si dozvolila reći samo da bi stavila u kontekst, stvarni kontekst aktivnosti Glasa roditelja za djecu. Ovi sadašnji programi uvedeni u škole u 9. mjesecu, bez da je napravljena stručna recenzija programa, dakle iz ruku autora je prebačen točno izravno u škole. Taj program nije omogućio da se, na primjer, natječu različite udruge, što je bilo se zatražio, ili različite skupine autora, stručnjaka. Taj program sadrži niz neznanstvenih elemenata, govorimo o 4. modulu. Taj program je dobno neprilagođen, on pretpostavlja da se djeci u dobi od 9 do 17 godina, dakle, nude sadržaji koji seksualiziraju djecu i koji su potpuno neprikladni. I taj program je zaobišao demokratske procedure isto tako. On je prekršio niz zakona, između ostalog i Ustav Republike Hrvatske, i evo zbog toga mislimo da je sporan. I očekujemo... Vas moramo upozoriti, 3 minute isteklo, ako će svako prekoračiti, to će samo reći. I ono što mi tražimo mogućnost izbora. Dakle, suspenziju 4. modula, zbog svih ovih argumenta koje upravo iznosimo već 2 mjeseca, suspenziju 4. modula i mogućnost izbora za roditelje, da im se ponude ili 2 programa ili da se napravi novi, stručni program koji utemelja, koji isto tako sadrži neke vrijednosti vezane za seksualnost. Mogu ja samo jedno potpitanje iz vašeg izlaganja? Naveli ste, dakle, pošto sam uvodi od 3. razreda, osnovne do 3. razreda srednje škole, dakle, djeca od 9 do 17 godina, pa možete mi izvojiti točno što je to po vama spolno, što dovodi do seksualiziranja djece? Dakle, imamo ovdje psihologiju koja će vjerojatno tome bolje znati reći nego ja, ali temeljna stvar u odnosu kada se govori o spolnosti u odgoju djece, da se roditelj koji temelj odgajatelj prilagođava djetetu u smislu onoga što dijete traži. Dakle, da ne poznajući i nemajući ono što dijete osjeća i što želi od nas dobiti, da pazimo da ne narušimo njegov prostor intime i njegovu slobodu. Kada su mene kao mamu savjetovali, kad sam izgledala s psihologom, uvijek su mi rekli, ti trebaš odgovarati kako ti on postavlja pitanja, bilo direktno, bilo da on priča o djeci u razredu, bilo drugima. Ovaj program uvodi sadržaj, na primjer, u 3. razredu s 9 godina djeteta se podučava i ta je jedinica razrađena o različitim vrstama dodira. Dakle, po autorima programa, dijete u dobi od 9 godina, treba početi razgovarati da postoje dodiri koji nisu prikladni. Naprimjer, dijete u dobi od 11 godina treba razgovarati o rodu i spolu. Prema tome, ti sadržaj, evo, to su ta 2 primjera, evo, to su 2 primjera, mogu biti još navesti. Punih je kurikulum. U redu, evo, ja kao voditeljica imam pravo neko pod pitanje postaviti, ali svako će dobiti svoje krenike. Dakle, imam sina od 11 godina, malo smo pričali o masturbaciji i tako dalje, i on kaže, dobro, ne zna što znači masturbacija, on zna ono, ajmo reći, prosto riječno D. I on kaže, pa dobro, ja znam baš kako to dečki rade. On pita, a kako to curice rade, jer curica nema da ih rade.
A dobro, vjerojatno će se svaki pitanje možda susresti i nastaviti u školi. Naravno, kao prvo ja zagovaram seksualni odgoj. Jer mislim da je on zapravo jedan dio odgoja općenito, a isto tako mislim da se oko njega sad radi prevelika galama. Ja mislim da je spolnost potpuno jednaki dio odrastanja i razvoja djeteta kao svaki drugi. Ovakvim medijskim izlaganjem, mislim, mi od njega činimo nešto što je zapravo naš problem, a to su naši neki tabuji, naši strahovi, naše nelagodnosti. Teško nam je o tome govoriti, kao što nam je teško govoriti o smrti ili o nekim drugim temama, pa to onda želimo djecu sačuvati navodno od toga. A zapravo, ovaj pljesak koji je tu bio, vidimo koja je podrška ovdje publike, to mi je potpuno jasno, ali uskoro spomenjati, ja ću izniti sve stav. Tako da, mislim da, ako se radimo o plaćenom sinu, ja imam isto 11-godišnjeg sina, imam jednog 6-godišnjeg sina. Ali mogu vam reći, dakle, da se djeca rađaju, već su rođena sa sposobnošću za spolno uzbuđenje. Male bebe. Da. I mala djeca. I veliko većini gdje su roditelji izvještavali o seksualnim ponašanjima seksualnim. To nisu seksualno ponašanje u smislu interakcije sa drugim. Ali djeca osjećaju dodir, sposobna su za spolno uzbuđenje. Isto tako sama sebi su sposobna, dakle, kroz eksploraciju svoga tijela, kao što se dira uho, nogu, usta ili bilo koji drugi dio tijela, on se dira iz polova. Tako isto dječaci, dakle, i djevojčice, dakle, u tim istraživanjima dakle, roditelji, vidite da je ovaj svijet isto jedna reakcija. Molim vas, ajde minimum jedne pristojnosti i tolerancije. Pokazuje da su spolno ponašanje u obliku, dakle, gledanja drugih, traženja, dakle, od prijateljstva, vidimo njegovo spolovilo, dakle, mala djeca, zanima ih kako izgleda spolovilo dječaka, djevojčice. U vrtiću od 3, 4, 5 godina ćete naći djecu da istražuju, da se gledaju, traže ili jedno drugom gledaju njihove spolne organe. Zanimaju ih ekstratorne funkcije. Zanima ih, gledaju vam i tako kako izgledaju. Dakle, to su sve normalni dijelovi jednog spolnog razvoja i koja negdje do 5-6 godine, dakle, rastu i za koje... Molim samo publiku za tišinu. Ja mislim da je tišina bila kad su drugi govorili, ne razumijem zašto ne može biti to. Ali vi ste ne pričajte nešto, pa mi znamo svi. Molim vas. Bolje od vas. Ušak neki zađeva. Tome, dakle, za 5 godine ta ponašanja postupno smanjuju, zato što mi odgajamo djecu, dakle, da ih ili ne čine, ili da ih čine u nekom svoje, dakle, ono što je socijalno prihvatljivo u nekom svom nasilju. Dakle, kasnije, dakle, jednostavno kada dođe pubertet, to su pitanja seksualnosti se ponovo otvaraju i sada je pitanje kako ćemo mi naravno odgovarati na ta pitanja i isto tijekom cijelog odgoja. Ono što mi ne možemo biti sigurni je da će svaki roditelj dakle, biti dovoljno i sam spreman, hoće ili neće dovoljno dobro objasniti svojoj djeci kako se zaštititi ili u zdravstvenom smislu i u nekakvim odnosima u tom spolnom razvoju, kako se prerano ne izložiti nekakvim pritisku vršnjaka ili pritisku javnosti sa spolnim odnosima. Prema tome mislim da je ono vrlo važno da je tu pomoć stručnjaka i škole koja će, dakle, dati informacije nestrasno, nepristrasno, koje će djeca isto tako čuti da se može, dakle, i stupati u spolne odnose, isto tako se može od njih uzdržavati. Evo i vaše 3 minute su istekle. Samo pitanje koje stoji i koje je vidljivo ne spominje odgoj. Tamo se spominje edukacije. Pa ako idemo odgovarati na izvorno pitanje koje ste postavili, a kada se po spolnom edukacijom
mislilo puko iznošenje informacija i vještina koje su s tim vezane, bez odvojene sastavnice, onda tu svakako ne bi mogli reći da. Spolnom odgoju svakako treba reći da, ali je pitanje i uzimati ovdje tko u tome ima glavnu riječ, a tko pomaže i nadopunjuje. Roditelji, vratimo se sada na početak priče, roditelji su prvi glavni odgojitelji i njima pripada i u ovom području zdravstvenog, pa tako i spolnog odnosa primarno mjesto. A ne ih omalovažavati i diskreditirati da oni to nisu sposobni. Jer ako se je prepoznao problem da je tu, da roditelji ne razgovaraju dovoljno, a studije su jasne, da kada roditelji razgovaraju, to su najbolji rezultate. Nijedna škola i školski program tu ne može postići takav rezultat. Znači, ako roditelje zaobilažemo, proglašavamo ih nesposobnima, upravo je to bilo i poticaj zašto se ova rasprava i cijela rasprava. Jer roditeljska su prava u ovom slučaju ugrožena. Prekršen je Ustav, prekršen je Obiteljski zakon i čitav niz međunarodnih dokumenata, što su upozorili mnogi počeći od Hrvatske biskupske konferencije, pa do Hrvatskog helsinškog odbora, tu je opća deklaracija o ljudskim pravima, UN-a, konvencija o pravima djeteta, povelja o temeljnim pravima Europske unije, Europska konvencija za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda i najnovija rezolucija iz listopada prošle godine o pravu na slobodu izbora, obrazovanju i odgoju. I to je razlog zašto se i Katolička crkva uključila u ovu raspravu. Ne da bi stvarala nekakvu protutežu vlasti. To nije bio smisao. Smisao je bio kad su već roditelji omalovažavani i diskreditirani da netko treba stati u obranu njihovih prava. Zašto je to crkva učinila i da se vidi da zapravo nije ovo sukob crkve i vlasti. I to je kardinal Bozanić u nedavnom intervjuu upravo rekao, ovdje se zapravo radi o odnosu državnih izvršnih vlasti i građana, dakle roditelja. A dokument koji sada obilježavamo 30 godina od njegovog nastanka, to je povelja o pravima obitelji Svete Stolice, u članku 5 stavak C vrlo jasno kaže da roditelji imaju pravo da njihova djeca ne budu prisiljena pokazati pouku koja nije u skladu s njihovim čudorednim i vjerskim uvjerenjima. Osobito se spolni odgoj, koje je temeljno pravo roditelja, mora uvijek odvijati pod njihovim brižnim vodstvom, bilo u kući, bilo u odgojnim zavodima koji će oni odabrati i nadzirati. I još samo što se tiče ovih pokazatelja koje je gospodin Filipović ukazivao, oni su istina točni. Ali kad se govori o pitanjima nasilja, alkohola, konzumacije alkohola, vremena koje je vedeno pred televizijom, pred računalom, isto tako i pušenja. No, naši pokazatelji, što su vrlo jasni studiji Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i studija primariju Žepina, reproduktivno zdravlje mladih u Hrvatskoj, kaže broj adolescentnih trudnoća, bilo da završe porođajem ili namjernim pobačajem u Hrvatskoj, u posljednje više od 3 desetljeća opada. Broj prekida adolescentnih trudnoća u Hrvatskoj također opada. Pa kome je u interesu da stvaramo ovako alarmantno stanje, a pokazatelje koje imamo mnogi oni koji primjenjuju ovakve modele i željeli nas, da kako to nas ne ograničava da nastavimo dalje raditi. Roditeljima treba dati prvo mjesto i njima pomoći. Zašto ministarstvo nije prvo ponudilo program roditeljima i agencija, pa da oni svoju ulogu vrše, a onda kao nadopunu da spolno odgoj u školama, ali kakav nastavak onoga što roditelji rade uz mogućnost izbora. Hvala. Evo, možete samo isključiti mikrofon. Dakle, pravo ovog okruglog stola, nisam uključila mikrofon, je dakle da smo pozvali sve relevantne sugovornike da svi sjednu za zajednički stol i da se prvo došlo nekog rješenja
mimo ovih prepucavanja. Ali ja imam sad, doktorice Ruben, da vi još odgovorite na pitanje spolni odgoj da ili ne, budući da je izneseno puno stavova da bi roditelji trebali biti ti koji će zapravo educirati u tom segmentu djecu. Pa da li su roditelji uopće dovoljno otvoreni i dovoljno obrazovani da se taj posao prepusti sa da je neko isključio baš roditelje, ja kao prvo radi se o školskoj djeci, maloj djeci, ja odnosno uzmimo da je to nekako doba srednjeg djetinjstva, ili kasnijeg djetinjstva, odnosno otkud počnemo gledati. To više nisu ona sitna djeca koja uglavnom i roditelj se i dobro je naravno da se bavi s njima i postavlja bazu za sve ovo drugo. I ja mislim da je upravo to više što je valjda za raspravljati, a ne samo ovako se izvući jedan segment po meni i netolerantno se postaviti crno-bijelo, tak se ne da nikad ništa dogovoriti, jer to je jedan binarni sustav gdje jedan se ušanči u jednu poziciju, drugi u drugu i više iz toga onda nema nikakvog rješenja. Ako neko ne uzme treću poziciju i u biti počne observirati šta se dešava između tih dvoja, to bi trebali napraviti pomišljeno, sami su govornici. A proput čak i proširiti to, a ne recimo tamo napadni ovaj, napadni onaj, tak možemo do, ne znam, kada. A što se tiče zabrinutosti i ovoj očito i publike, a ne samo da ne znam, taj program, a očito je izvučen o spolnom odgoju, dio drugo, nikad nisam čula da se neko osvrće na drugi dio tog zdravstvenog programa, kao da se cijelo vrijeme samo, moram reći, malo tendencijozno izvlači ovaj segment koji ja mogu razumjeti da su ljudi možda najosjetljiviji na to, ali nisu oni tak racionalno osjetljivi na to, nego spolnost izaziva fantazije svima. I prema tome, tu sad smo mi i naše projekcije na dijelu, šta mi sad uramo u to što je autor biti htio reći. Da li će nam zavesti djecu, jer će nam, ne znam, uništiti djecu, pokvariti djecu i tako dalje. Možda će ih malo učiti kako se voli, a ne samo da će. Stoga spolnost i genitalnost nisu jedna teksta stvar. A stalno se vrtimo oko genitalne razine do koje treba doći, što je rekla i profesorica, činjenica da spolnost je šira i da je biološki zacrtana i da u krajnjoj liniji ima svoj razvojni svijet i svoj razvojni puteve, koja sam naravno nekom tu vas gnjavila s time, ali je činjenica da mislim da smo to tako jako sabili nešto oko čega se možemo sa rješenja ili ne tražiti. Ne reći, nego sam htio odgovoriti na određene konstatacije koje naprosto držim da neke su nemoguće, a druge su netočne. Naime, ja osobno držim da nitko ovim kurikulumom ne misli da roditelji nisu sposobni odgajati djecu, da će mi u obrazovnom sustavu mislimo da roditelji u tom pogledu trebaju činiti još i više. I ja doista vjerujem da sve što dolazi dobro u hrvatskom društvu dolazi iz obitelji kao i ono nažalost drugo, a bojim se da ono drugog ima puno. Što se tiče Ustava, ja tvrdim da ovaj kurikulum ne krši ustavna prava roditelja i postoji vrlo legalna procedura kojom se to može utvrditi jer je to pitanje kršenja Ustava ili nije. Dalje, kad smo kod ljudskih prava, ja ću samo spomenuti da je nedavno Sud za ljudska prava u Strasburu donio presudu nakon nekoliko nižih instanci u Njemačkoj da je žalba roditelja pripadnika evangelističke crkve da nije usvojena, nakon što se radilo također o spolnom odgoju gdje su se roditelji protivili tome da njihova djeca pohađaju. I završit ću sa sljedećim, rečeno i stalno se ponavlja da o kurikulum zdravstvenog odgoja treba raspravljati s roditeljima. Naime, ja kurikulum zdravstvenog odgoja gledam kao kurikulum bilo kojeg drugog predmeta, povijesti, biologije i hrvatskog jezika i koliko znam, barem ovih posljednjih 20 godina o njenom kurikulumu nije raspravljeno među roditeljima, a kao i svaki drugi, tako i ovaj napravila